Zadana je eksponencijalna jednadžba 4 na 3x plus 1 jednako je 8 na x minus 4. Kako ćemo to riješiti? Sjetimo se da je 4 je 2 na kvadrat, a 8 je 2 na treću. Pa pišemo 2 na kvadrat pa na 3x plus 1 i 2 na treću na x minus 4. Potencija na potenciju po pravilima za potencije se množi. Dakle, i sa ljeve i sa desne strane imamo to. Pa imamo lijevo i desno istu bazu. Bazu možemo ukinuti. Ostane nam ovaj lijevi eksponent jednako desnom eksponentu. Linarna jednadžba riješi se i ovo je rješenje. Još puno zadataka na tu temu eksponencijalne jednadžbe i nejednadžbe. Eksponencijalne i logaritamske funkcije pronađite u našoj zbici Matematika 2. Više o tome imate na našoj web stranici.